Izgradnja dionice koridora 5C Bijača-Zvirovići u dužini od 10 km, od čega je na području općine Ljubuški 9 km, te graničnog prijelaza Bijača, općini Ljubuški stvara povoljniji gospodarski ambijent, otvara nove razvojne mogućnosti. Sve aktivnosti od pripreme do izgradnje autoceste vodi javno poduzeće Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine DOO Mostar. Općina Ljubuški te lokalno stanovništvo aktivno su bili uključeni u sve stupnjeve ovog projekta, od usvojenog idejnog rješenja pa do same izgradnje, te uspjeli u najvećoj mogućoj mjeri zaštititi interese kako lokalnog stanovništva, tako i općine u cjelini. U značajnoj mjeri je poboljšana infrastruktura na ovome dijelu općine, od rekonstrukcije regionalne ceste do lokalnih cesta do izgradnje dijela vodovoda, sve u vrijednosti od preko 8 milijuna konvertibilnih maraka. Sve navedeno u znatnoj mjeri poboljšava kvalitetu života na ovom dijelu općine Ljubuški. Stoga se još jednom zahvaljujemo javnom poduzeću Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine.